Sada vidimo što sve ima ovdje. Ima ovdje nešto da možemo pokrenuti ili nema? Nema. Ništa važno. Dolje. Tu sam. Jesi sam? Jesi sam? Jebem ti. Jesi konačno krepo. Sve ću provjeriti jer mi treba što više metka. Nikad ne znam gdje sam. Ja dobro uopće sumnjam. Možda već ići na kraju da vidim. Ako je sve drugo zaključeno. Ništa. Ima ovdje nešto. Ispričavam se. Ipak moram ići dolje. Nemam mnogo municije, nemam mnogo ničega. Vatra ne djeluje na njih. Mogu samo reći da smo fucked up. Nažalost. Kamo se ja vraćam? Pa što je to? Aha. Ne. Pa gdje sam sad? Idemo ovdje. To je na donjem katu. Ok, već sam se izgubio. Znači to je ono gdje smo bili pa tamo ga računao. To mogu ići ček. Ovdje nisam bio. WTF. Ovaj je živ, sad će mi prinijeti valjda za novo, neće. Znao sam. Čemu se tako oči svjetla. Evo, ovdje još nisam bio. Konačno, ovo sam stvarno dugo tražio. Ni sami ne znate koliko to je sve, sad. Vidimo ima šta ovdje.
Nema. Ništa. Gdje je safe? Tu je safe. Treba mi safe, makni se. Tu je. Oh yes. Oh. Tu sam bio, ja. Ništa. Ima nešto. Sve ćemo provjeriti. Trebaju nam meci. Tu sam došao. Dobro, ništa. Idemo ovdje. Idemo ovdje ništa. Radar počeo. Ne. Na svu sreću. Idemo ništa napraviti, imam puno toga svega. To smo je gotovi. Još ćemo to. I više nemamo senzora za ništa, ali sva sreća pa su ovdje dva senzora. Ovdje treba ići, tako. Gotovo. Wait sent him to access Apollo. I need to find him. Have you seen Taylor and Lionel? No. They're not here. I think they may have got clear. Ricardo. If I go after Samuels, can you run this place? I need eyes and ears. I'm not fucking staying here. Ricardo, I need you to do this. Can you man the station and keep me covered? Ricardo! Yeah, sure. Of course. Sit tight. Lock the fucking doors and don't let anyone in. Look after me. I'll come back for you. Ok, našli smo novoga prijatelja. Dobro. Prijatelja nikad dosta u ovoj igri. I kao sada? False. Ovdje bi trebalo ići. Jedino ovdje možemo. Ok, ovo nemam dobar predosjećaj. Ovdje. Ne to. Gdje. Boom. To gore netko. Evo. To mi daj. Da, vaše to ne smije. Tu ne to, pa što je ovo? Krepaj. Naravno, nema ništa.
Ovo je neki bug ili... Trošimo ove metke, a treba će nam valjda sutra koja ići ovdje, da. I idemo se vozit. Ajme. To mi stvarno dugo treba, uvijek mu je dugo trebalo i uvijek će mu dugo trebati da dođe. Idemo samo jedan metak na shotgunu, 2 na ovome i 247 na flamethroweru koji nam je očito beskoristan totalka. Ajde. Uzet ću, ne znam. To, le. Mislim, možda nakon nekog vremena i oni krepaju, samo ja ne znam. Ali dok oni krepaju, za to vrijeme oni mene ubiju, tako da uopće mi se ne isplati. Samo ne znam koliko sam blizu kraju igrice, jer ovdje je svaki trenutak može biti kraj. Nikada nisam gledao, znam da je igrica stara, ali ja nikada nisam gledao da je neko igra ili niti sam je sam nikada već prešao. Tako da, stvarno ne znam kad je kraj. Ne znam koliko me još misije čekaju, ali mi treba još puno metka ili namjerno nema metka jer mi neće trebati. Ricardo, I need you to focus. You're in charge now. In charge of what? A room full of dead people? This is fucked up! Focus, Ricardo. If Samuels can talk to Apollo, he can get the androids to stand down. Then this will all be over. To je ovdje. In section, eto section. Je. Sad, ko nas tamo čeka, ja ne znam. Idemo ravno, i dobro, nemamo kamo puljati. Kako nemam dobar osjećaj. Kako nemam dobar osjećaj. Ovdje pretpostavljam da sad smo gotovi kad mi dođu androidi. What the fuck? Ripley, there's a security alert firing off in the labs nearby. Elevators are out. Looks like the seeds and synthetics aren't taking kindly to a Weyland-Yutani model snooping around. So how do I get up? You'll have to climb. There's a service vent through to the elevator shaft around there somewhere. Dobro. Bar smo dobili jedan stan bitan, ako ništa drugo.
Ovdje ima računal. Ima. Da vidimo koja je oznaka. 8382. 8382. Tako. Ok, WTF, to već netko pokušao ići. Ne, na početku, ako se sjećate prve epizode smo pali na ovako, više ne vjerujem. Ništa slično. Koliko su to ljestve. Sad nas neko gore prečeka na vrhu. To smo već doživjeli u Outlast-u. Daj. Znao sam skoči to. Da, sad gledaj dolje, mislim da se penješ natrag gore, daj molim te. Tako, ajde. Tako je. Kamo sada? Možeš ti to ovdje? Da. Sad pazim na svako, samo da nađem neku municiju, bilo što je dobro došlo. Ovdje je nešto, senzor. On treba za bombe i to. Pošto još uvijek ne znam kako napuniti bateriju. Ja sad trebam, ne kaže kome trebam ići. WTF. Androidi su mrtvi. Ne. Ipak nisu. Netko mi je učinio uslugu. Ricardo, I'm here. Looks like a place synthetics go to die. Zanimljivo, svi su zajeđeni. Dobro. Mislim, ne znam baš ako je dobro. Vidjet ćemo. Ako ste uživali, ostavite like i subscribe i vidimo se u sljedećoj epizodi Alien Isolation. Uživajte.